Ja sam Tea Batel, političarka, aktivistica i majka, a moja misija je graditi mostove među ljudima jer vjerujem da je različitost naša prednost, a ne prepreka. Pa mislim da je prvi događaj iskreno bio kad sam bila mala, još u vrtiću, i kad sam se uvijek zalagala za pravdu i htjela sam uvijek pomoći onom koji je bio najslabiji. Tako da nekako već od malena sam bila aktivna, nisam bila pasivni promatrač, tako da u principu je nekako cijeli moj i put u djetinjstvu i poslije u obrazovanju bio usmjeren ka tome da budem aktivna u društvu, da se zalažem za pravdu, da se zalažem za one kojima je to potrebno i nekako su stvari došle same od sebe. Uzor kao žena mi je svakako Marija Jurić Zagorka, koja je djelovala u vrijeme kada se njen glas nije čuo, ali se borila za prava žena. Bila je prva žena novinarka, bila je prva žena književnica u Hrvatskoj i iako je u redakciji morala imati zasebnu sobu jer se nije smjelo znati da ona kao žena pridonosi novinarstvu, ona je uspjela izboriti se za sebe i na početku je objavljivala članke anonimno, ali je svakako ostala kao jedna žena koja je definitivno ostavila utisak u povijesti i koja je htjela dokazati da je i ona netko i da svatko od nas može biti netko. Vrijednosti za koje se zalažem su inkluzija, solidarnost i društvena odgovornost. Vjerujem u otvoreno društvo i u društvo u kojem se svako osjeća vrijednim i važnim. Prilika da kada je organizirana neka manifestacija neke manjinske zajednice ukaže na to da se evo mene pozove kao šioru pročelnicu, to bi na istarskom značilo gospođa pročelnica, i uz svoje tradicionalne pjesme manjine puste i talijansku pjesmu Sole mio. To je ta multikulturalnost zbog čega smo ponosni da živimo u Istri i evo osobno ponosna da živim u Rovinju. Ono što bi istakla možda kao neku prekretnicu je prilika da i radim u Istarskoj županiji i da budem na rukovodećem mjestu na kojem sam mogla doprinijeti svojim idejama i pokazati i svojim znanjem i odgovornošću da sam tamo gdje trebam biti. Nekako se mi moramo boriti duplo više. Mi se moramo dokazivati duplo više. To sam osjetila na svojoj koži kao političarka i kao majka. I jednostavno nekako imamo osjećaj da nikad nije dovoljno i da ništa nećemo postići lagano. Ali nekako smo tako i pripremljene, ajmo tako reći, tako da ulazimo u svaku novu ideju, u svaki novi izazov već spremne za borbu. Žena treba biti hrabra, žena treba biti uporna i žena treba imati strpljenja. To je nešto što sam ja naučila baveći se politikom, jer sam inače osoba koja nije pretjerano strpljiva, ali jednostavno moraš čekati pravi trenutak, moraš naučiti pravila igre i moraš biti igrač. Puno puta sam i u svom političkom putu i na poslu čula, ma nisi ti za taj zadatak, ti ipak imaš doma dijete, moraš se i baviti njime, imaš neke svoje obaveze privatne, i to me iskreno više uvrijedilo nego šta mi je, gdje sam osjećala, ajmo reći, takozvanu empatiju. Mislim da je jednostavno i dan danas ta predrasuda prema ženama koje, ajmo reći, ne stignu baviti se politikom ili baviti nekim drugim poslom zbog toga što su majke, zbog toga što su supruge, ali to nije tako. Evo, mislim da je 80% posla napravljeno ako se organiziraš kako treba, a mi smo u organizaciji vrhunske. Smatram da definitivno žene moraju imati prostora da budu tamo gdje se donose odluke, da budu na ključnim pozicijama kada se donose odluke i jednostavno da se njihov glas čuje. Jako je bitno razumjeti intersekcionalnost, pogotovo u manjinskim zajednicama. Znači ono za što se uvijek zalažem je borba i pravda za žene koje su samohrane majke u manjinskim zajednicama i jednostavno ako razumijemo tu intersekcionalnost i tu njihovu potrebu za nečim drugačijim, onda ćemo mi prilagoditi kao politika i vrtiće i obrazovni sustav i sam način zapošljavanja u našoj sredini koji se može usmjeriti onda ka njima. Iako se u većini slučajeva politika smatra nečim stranim, politika je svugdje oko nas.
Politika donosi odluku o tome koliko ćemo imati vrtića. Politika donosi odluku o tome kakav će nam biti obrazovni sustav, koji će biti sustav zapošljavanja, da li ćemo imati multikulturalnost ili nećemo imati multikulturalnost. Tako da u onom trenutku kada bilo koja žena shvati da joj politika nije strana, već da politika pomaže u kvaliteti života koju će ona imati i koju će pružati svojoj djeci, tada ja mislim da je onda trenutak da se aktivno uključi u politiku. Multikulturalnost nije samo suživot različitih zajednica. To je stvarno jedan način na koji izmjenjujemo ideje, na koji se potičemo, da svi zajedno surađujemo i jednostavno da prihvatimo te svoje različitosti kao nešto što je ovdje dio nas. Susjed ti je Bosanac, Srbin, Makedonac, Albanac, zajedno radite, zajedno se družite, djeca vam idu zajedno u školu, bez predrasuda, bez stereotipa i to je ta kultura dijaloga i to su te neke, ajmo reći, komponente koje bi trebale biti usvojene i na razini drugih država i regija, a ne samo u Istri. Multikulturalnost u Istri je jedna realnost koju svakako mi potičemo i primjer smo drugima što se tiče multikulturalnosti. I kada organiziramo i sam festival multikulturalnosti, on je jednostavno simbol zajedništva. Mi u Istri imamo uvijek oko nas primjere različitosti i svako od nas je u djetinjstvu imao bilo barem jednog prijatelja koji nije Istrijan, taj ko reći, ali koji je s vremenom postao Istrijan. Istrijan se postaje tako da se poštuje istarska tradicija, poštuje se naša tradicija i naš zavičaj, ali se poštuje, cijeni i promovira i kultura i tradicija koju osoba koja dođe u Istru nosi sa sobom. I to je ono što je meni evo stvarno najljepše što se Istre tiče. I svaka sredina ima određenu povijest koju je prošla i jednostavno možda nekim ljudima je to i dalje jedna bolna točka zbog prošlosti koju su prošli zajedno sa svojim obiteljima. Tu možda Istarska županija ima veću sreću jer mi nismo toliko bili pogođeni nekim ratnim događajima koji su bili 90-ih, ali bez obzira na to mislim da cijela Hrvatska ide ka tome da postane multikulturalna sredina i da se uvažava svakako različitost i sigurna sam da osim što se uvijek govori da je Istra primjer drugima, sigurna sam da će se to početi još više primjenjivati na razini cijele Hrvatske. Tako da kada bilo koja zajednica to shvati, to prihvati na takav način na koji smo mi to prihvatili u Istri, smatram da onda neće biti prepreka ni kod bilo čega drugoga što se tiče razvoja bilo kojeg društva i zajednice. Stvaramo u biti jedno društvo u kojem se nitko ne osjeća kao stranac i nitko nije stranac. I mislim stvarno da je to veoma bitno, pogotovo u vremenima u kojima se nalazimo danas. Definitivno bi trebalo malo bolje reformirati obrazovni sustav što se tiče same dvojezičnosti. Jer i kada pričamo o multikulturalnosti, multikulturalnost mora početi iz školskih klupa. Mi moramo kroz interaktivne radionice, kroz edukaciju samih nastavnika jednostavno približiti cijelo ovo bogatstvo i dvojezičnosti i multikulturalnosti koje imamo u Istri. Tu bih htjela spomenuti jedan kvalitetan projekt koji smo napravili prošle godine. To je promocija knjige Multikulturalnost u mojoj Istri. Radi se o dvojezičnoj knjizi, znači na hrvatskom i talijanskom jeziku, koja je kroz razne priče, ilustracije namijenjena učenicima 8. razreda osnovnih škola na način da oni upravo kroz tu knjigu mogu naučiti nešto više o multikulturalnosti i svemu onome što nas okružuje. Ono s čime je multikulturalnost doprinijela je svakako da se nitko ne osjeća strancem.
i da jednostavno nije stranac u regiji ili državi u kojoj se nalazi van svoje domovine. Multikulturalnost je način razmišljanja, multikulturalnost je ideja, multikulturalnost je jednostavno prihvaćanje različitosti kao snagu jedne zajednice, a ne kao prepreku. Što se tiče dvojezičnosti na razini Istarske županije, ona je stvarno neophodna jer je to dio naše kulture i naše tradicije. Tako da Istra je dvojezična županija, znači kod nas su hrvatski i talijanski jezik ravnopravni. Imamo i na razini Istarske županije kao i u pojedinim gradovima i općinama talijanske škole i talijanske vrtiće. Stoga je ta talijanska komponenta dio nas, dio našeg društva i jednostavno potreba za talijanskim jezikom i za znanjem talijanskim jezikom je stvarno velika. Upravo kultura dijaloga je ta koja bi trebala biti jedna prekretnica što se tiče bilo kojeg razgovora i daljnjih dogovora za promicanje multikulturalnosti na razini ne samo Istre, nego i šire. Ako nema kulture dijaloga, onda jednostavno nema ni razumijevanja ni poštovanja, tako da smatram da ono što je definitivno što smo mi uspjeli ovdje napraviti je da jedni drugi čujemo, da jedne druge poštujemo i da jedne druge uvažavamo i više mi ne pričamo ovdje u Istri o tom nekom suživotu, kako se tako zna kolokvijalno reći, nego mi pričamo. Istra je uvijek bila otvorena za suradnju sa susjedskim regijama i smatram da je to stvarno jedna pozitivna stvar, jer jednostavno ako svi zajedno surađujemo možemo i surađivati naučivši nešto jedni od drugih i prihvaćati različitosti. Imamo stvarno jako kvalitetnu suradnju sa svim susjedskim regijama i vjerujem da je to isto i jedna od komponenti zbog čega je Istra multikulturalna i zbog čega Istra ima takvu otvorenost prema svima. Evo, ove godine imamo 10. obljetnicu Festivala multikulturalnosti Istarske županije. Organiziramo ga svake godine u svibnju povodom Dana Europe, a sudjeluju sve manjinske udruge i zajednice koje djeluju na razini Istarske županije i jednostavno je to jedna predivna manifestacija koja traje nekoliko sati u kojoj se uz ples, svoje tradicionalne plesove i svoju tradicionalnu hranu, tradicionalne nošnje prezentira ta bogata kultura i ta bogata multikulturalna kultura koja djeluje na području Istre. I za kraj sve nacionalne manjine plešu zajedno narodno kolo svake nacionalne manjine koja sudjeluje u festivalu i mislim da je to ono bogatstvo i onaj simbol različitosti i zajedništva koji mi stalno potičemo. Bez tradicije, bez kulture ne znam kakva bi nam bila budućnost. Zato vam doista hvala od srca i dalje ćete imati potporu Istarske županije onoliko koliko možemo, ali mislim da Istra može doista biti jedan svijetli primjer danas u svijetu kako možemo živjeti zajedno. Istru do 2030. godine vidim kao otvorenu, kao multikulturalnu, kao i regiju koja daje više prilike mladima, u kojoj su manjinske zajednice ravnopravno zastupljene i u kojoj se nitko ne osjeća kao stranac i gdje svaki čovjek može naći svoje mjesto u zajednici. Ono što je najbitnije je ukloniti predrasude. Ukloniti predrasude i mi kao pojedinci, kao društvo trebali bi raditi na ukidanju stereotipa i jednostavno raditi na kulturi dijaloga i početi se više slušati, više razumjeti, jer jedino ako se slušamo, ali stvarno slušamo, imat ćemo i poštovanja jedni prema drugima i imat ćemo razumijevanje jedni prema drugima i stvarno ćemo zajedno svi stvarati jedno društvo u kojem će svima biti dobro. Mladima i političarkama bi poručila da budu hrabre, da budu autentične, da ne čekaju dopuštenje da se uključe u politiku ili o bilo koje drugo polje koje ih zanima. Moraju biti svoje
i na njima svijet ostaje i moramo shvatiti da smo mi kao i mladi, kao i bilo tko drugi promjena koju želimo vidjeti jer se promjene ne dešavaju same. A definitivno se treba raditi na rušenju stereotipa i jednostavno pokušati maknuti predrasude jer su predrasudi u biti ti koji poslije dovode do sukoba i do svih ovih, ajmo reći, negativnih konotacija dolaska drugih stanovnika.